Laburisti su razočarani činjenicom da sve češće moraju upozoravati na probleme Gorskog kotara, umjesto da se koji put mogu i pohvaliti postignutim napretkom tog kraja koji svakodnevno sve više propada. Postaje sve više štrapac koji čeka neka bolja vremena i regija od koje su svi digli ruke. Nebriga vladajućih posljednjih 20 godina, poznata privatizacija, korupcija, klijentelizam doveli su do propadanja gospodarstva, osipanja i raseljavanja stanovništva. To je takozvani bijele kuge, što se još pojačalo krizom koja već 6 godina muči našu zemlju. U Gorskom kotaru propale su veće drvne prerađivačke industrije koje su zapošljavale veliki broj radnika. Nestala je metalna industrija, zatvorene su trgovačka društva, kao i poljoprivredne zadruge koje su olakšavale poljoprivrednicima rad i opstanak. Kao posljedica ostaje veliki broj nezaposlenog i nedovoljnog educiranog radnog sposobnog stanovništva da se prilagode novim potrebama na tržištu rada. Ukazuju na činjenicu da je potrebno drvnu industriju tehnološki usavršiti i restrukturirati, ali da od toga ima koristi i Gorski kotar i njegov razvoj umjesto stagnacije. Odlazak mlade stručne radne snage u bliska urbana središta i Rijeku i Zagreb predstavlja veliki problem za čitavo gospodarstvo ovoga kraja, a krajnja odgovornost leži na državi koja nije donijela strategiju razvoja, niti na bilo koji drugi način potakla lokalno stanovništvo da ostane u svom kraju i bude pokretač razvoja. Dapače, svojim djelovanjem pridonosi da se taj trend i nastavlja. Zatvaranje dijalize, poštanskih ureda, benzinskih stanica, ukidanje autobusnih linija, otežavanje dobivanja sirovina malim pilanarima i slično govore u prilog tome. Ističu da je razvoj Gorskog kotara ovisan o odnosu državne vlasti, odnosno institucije ili tvrtki u državnom vlasništvu. Dugogodišnja vlast s koalicijskim partnerima u Primorsko-goranskoj županiji često i svojim opravdanjima ili promidžbi prema potrebi kako im je bilo potrebno, naglašeno kritizirala upravo tu činjenicu dok je državnu vlast obnašala druga politička opcija. Pitamo se zašto se ne osjeća boljitak ili promjene sada kada moć i mogućnost leži u istoj političkoj opciji. Premalo se čini za boljitak tog kraja županije. Imaju osjećaj da su svi od Gorskog kotara digli ruke, no ne gube nadu. Hrvatski laburisti Stranka rada pozdravljaju sve inicijative i predloge, ma bilo s koje strane oni dolazili. Nadalje od pojedinca, grupa, udruga, političkih stranaka, a koji svojim nastojanjem želi ukazati na probleme i rješavanje istih. Svojim djelovanjem aktivno ćemo se uključiti i pridonijeti oživljavanju Gorskog kotara i prosperiteta ljudi u tom kraju. Rješenje nije na vidiku, no spas Gorskog kotara vide u ulaganju u drvnu industriju, poljoprivrednu proizvodnju, turizam i kvalitetniju prometnu infrastrukturu. Sve ono što bi dalo novi zamah tog kraja.